U današnjoj emisiji ću vam govoriti koji su prvi jasni simptomi da imate bolesne bubrege, što je jedna jako ozbiljna situacija. To će biti u prvom dijelu emisije. U drugom dijelu emisije ću vam govoriti o prirodnim načinima liječenja bolesnih bubrega, a što je možda još bitnije, da ovo prevenirate, da nikada nemate probleme ovoga tipa. Bubrezi, parni organ, smješteni su u donjem dijelu leđa. Odgovorni su za mnoge vitalne funkcije u organizmu. Iako su njihovi zadaci ključni za održavanje zdravlja, problemi sa bubrezima se često ne manifestiraju u ranim fazama bolesti. Nažalost, simptomi bolesnih bubrega mogu biti nespecifični i često se ignoriraju, što time otežava dijagnosticiranje bolesti na vrijeme. Prepoznavanje simptoma i pravovremeno reagiranje na ove simptome koje vam budem rekao daje vam puno veću šansu da ne obolite od težih oblika bolesti i oboljenja. Opet napominjem, bubrezi kao i puno drugih bolesti nažalost se manifestiraju u suptilnim simptomima koje vi dugo vremena ne primjećujete i kada budete značajnije lošije, najčešće bude prekasno. Zato jako dobro zapamtite ove simptome koje ću vam reći. Prvi simptom bolesnih bubrega će biti kronični umor. Jedan od najčešćih simptoma bolesnih bubrega je kronični umor. Bubrezi imaju ključnu ulogu u filtriranju krvi, uklanjanju toksina i održavanju ravnoteže elektrolita. Kada bubrezi ne rade ispravno, toksini se počinju nakupljati u tijelu, što može izazvati osjećaj iscrpljenosti i slabosti. Ovaj umor može biti toliko intenzivan da ometa svakodnevne aktivnosti i izaziva smanjenje koncentracije. Kronični umor također može biti znak smanjenog broja crvenih krvnih stanica ili anemije, što je još jedan znak da bubrezi ne rade učinkovito i funkcionalno kao što bi trebalo. Kroničan umor, prvi nespecifičan simptom. Druga stvar, što budete sigurni, vaša koža će biti pod napadajima. Što znači pod napadajima? Znači da vaše tijelo ne filtrira one silne toksine koje se vama zadržavaju u tijelu. Ti toksini nastaju radi prehrane koju jedemo, radi lijekova i puno drugih situacija i ti toksini u normali se isfiltriraju kroz jetre i kroz bubrege. Međutim, kada bubrezi ne radi kako treba, toksini ostaju u tijelu i onda toksini počinju izlaziti na samoj koži. Bubrezi su odgovorni za ravnotežu minerala i elektrolita u tijelu. Ako dođe do smanjenja njihove funkcije, može doći do nakupljanja toksina i drugih otpadnih tvari u krvi. Jedan od učinaka ovih nakupljenih tvari je suha i svrbežna koža. To je često problem koji se pojavljuje kada bubrezi ne mogu održavati pravilnu ravnotežu kalcija, fosfora i drugih minerala, što dovodi do koštanih problema i drugih metaboličkih poremećaja. Koža postaje suha jer bubrezi ne mogu izbaciti višak fosfora iz tijela i fosfor i toksini ostaju i izlaze kroz kožu i normalno da je koža suha, ispucala, perutava i sl. To je još jedan nespecifičan simptom. Treći nespecifičan simptom koji vi često ga zanemarujete bit će kronična nesanica. Veliki broj danas osoba prati kronične nesanice, međutim ono što ne znate da loša funkcija bubrega će sigurno utjecati da ćete puno lošije spavati. Kada bubrezi ne filtriraju pravilno, toksini se zadržavaju u krvi, što može ometati vaš san. Osobe sa oštećenjem bubrega često imaju problema sa nesanicom ili lošom kvalitetom spavanja. Nakupljanje toksina može uzrokovati osjećaj nelagode i nemogućnosti opuštanja. Osim toga, bubrezi imaju ključnu ulogu u održavanju ravnoteže tekućina u tijelu. Poremećaj ove funkcije može uzrokovati apneu snu, što dodatno otežava odmor. Kronična nesanica, apnea u snu, može biti povezana sa lošom funkcijom bubrega. Ono što još morate voditi računa, moji dragi gledatelji, mi kad razmišljamo o super lošoj funkciji bubrega i bolestima bubrega, sigurno ćete imati problema sa čestim mokrenjem, osobito noću. Jedan od najčešćih simptoma bolesti bubrega je česta potreba za mokrenjem. Naročito noću. Ako primijetite da često mokrite tijekom noći, noćno mokrenje, to može biti znak da bubrezi ne rade ispravno. Normalno, bubrezi filtriraju krv stvarajući urin koji se izbacuje iz tijela. Ako je funkcija bubrega smanjena, bubrezi možda neće moći sadržati tekućine i elektrolite, zbog čega ćete osjetiti nagli porast potrebe za mokrenjem, osobito noće, a u nekim slučajevima može biti znak urinarnih infekcija, poremećene prostate, to je specijalno govorimo kod muškaraca, ali generalno učestalo noćno mokrenje može biti problem sa samim bubrezima, to je naravno sasvim jasno. Isto tako ćete primijetiti prilično veliko pjenušanje vašeg urina. Kada ljudi imaju problema sa bubrezima, vi kada se pomokrite, često ćete imati nakupljenu pjenu na vrhu samog urina. To je radi ostataka određenih bjelančevina u urinu, jer naši bubrezi to ne isfiltriraju.
učestalo noćno mokrenje, pjenušavi urin, sve može pokazivati da imate bolesne bubrege. Isto tako, otekline oko očiju ili na nogama mogu biti znak oštećenja bubrega. Bubrezi obično zadržavaju tekućine i elektrolite, uključujući natrij i kalij u ravnoteži. Kada bubrezi ne uspijevaju održati ovu ravnotežu, dolazi do zadržavanja tekućine u tijelu, što uzrokuje oticanje, specijalno u predjelu oko očiju, stopalima i gležnjevima. Otekline na nogama, a osobito u gležnjevima, mogu biti znak da bubrezi propuštaju previše proteina u mokraću, što ometa ravnotežu tekućine. Budite sigurni kada imate bolesne bubrege, počet ćete nenamjerno mršaviti. Mršavite da niste na nekakvim dijetama, na nekakvim vježbanjima, može biti znak bolesti bubrega i bolesni bubrezi često utječu na funkcioniranje onih hormona gladi i sistosti u vašem tijelu i često ćete imati gubitak apetita. Dakle, mršavljenje, gubitak apetita može označavati bolesne bubrege. Dalje što možemo imati, biti će grčave u mišićima. Bubrezi također igraju ključnu ulogu u održavanju ravnoteže elektrolita u tijelu. Ako funkcija bubrega opadne, može doći do neravnoteže elektrolita, osobito kalcija i fosfora. Ova neravnoteža može uzrokovati grčeve u mišićima, osobito u nogama, rukama i trbuhu. Osobe sa oštećenjem bubrega često izvještavaju o bolovima i grčevima koje se javljaju tijekom noći nakon fizičkog napora i još zadnje dvije informacije, osobe sa bolesnim bubrezima često će imati jako lošu funkciju krvnog tlaka. Često ćete imati visoki krvni tlak i jedan od simptoma bolesti bubrega naravno će biti anemija. I ovo, gledajte moji dragi gledatelji, ovdje smo napravili 90 simptoma sigurni bolesni bubrega i njih često ne primjećujete, ali bilo bi velika šteta da ove probleme, ako već imate, ne primijetite u ranijim fazama bolesti. Međutim, moji dragi gledatelji, što mi možemo napraviti da spriječimo bolesti bubrega i ako ih već imamo, da ih na prirodan način liječimo? Moja prva preporuka će biti da redovito uzimate magnezij. Magnezij je mineral koji igra ključnu ulogu u mnogim funkcijama tijela, uključujući regulaciju ravnoteže tekućina i održavanje normalnog funkcioniranja mišića i živaca. Magnezij može pomoći u sprječavanju stvaranja bubrežnih kamenaca jer pomaže u smanjenju količine kalcija u mokraći. Osobe koje su sklone bubrežnim kamencima često imaju nisku razinu magnezija, pa nadomještanje magnezija može biti korisno u prevenciji budućih problema. Moja druga preporuka će biti vitamin B6. To je topi vitamin u vodi koji ima važno značenje u zdravlju bubrega. Pomaže u smanjenju razljeva kalcijevog oksalata u mokraći, što je jedna od glavnih komponenti bubrežnih kamenaca, posebno kod onih osobe koje imaju ovu bolest. Sami magnezij, sami vitamin B6, uz ovo ćete apsolutno konzumirati nešto se naziva vitamine. Ove minerale i vitamine trudite se uzimati uz hranu bogatu mineralima i vitaminima, o njima sam puno puta pričao na mome kanalu i još ću vam preporučiti dva iznimno bitna dodatka prehrani koje možete kupiti putem interneta i da na prirodan i siguran način pomoći zdravlju vaših bubrega. Prvi će biti ekstrakt od brusnice, koji je poznat po svojim svojstvima koji pomažu u održavanju zdravlja mokraćnog sustava. Iako je najpoznatiji po svojoj ulozi u prevenciji urinarnih infekcija, može biti koristan za bubrege. Brusnice pomažu u smanjenju razine kalcija u mokraći, što može smanjiti rizik od stvaranja bubrežnih kamenaca. Dodatak brusnice može biti koristan za sve one koji žele očuvati zdravlje bubrega i spriječiti nastanak kamenaca. Isto tako ću vam preporučiti aloe veru. Aloe vera je biljka koja se često koristi za svojih ljekovitih svojstava. Sadrži mnoge hranjive tvari koje podržavaju funkciju bubrega, a pomaže i u smanjenju mokraćnih kristala, što može spriječiti stvaranje bubrežnih kamenaca. Aloe vera također ima umirujuća svojstva koja mogu pomoći u smanjenju upale i poboljšavanju funkcije bubrega. Koji od vas, moji dragi gledatelji, znao da aloe vera je prirodan lijek za bubrege? Imate minerale, imate vitamine, imate brusnicu, imate aloe vera. I uz sve to prakticirate zdrave režime prehrane kao što su isprekidani post i mediteranska dijeta i rizik od bolesti bubrega ćete smanjiti na potpuni minimum. Ako primijetite bilo koji od navedenih simptoma, važno je odmah posjetiti liječnika. Prepoznavanje prvih simptoma bolesti bubrega u ranoj fazi može značajno poboljšati šanse za uspješno liječenje. Redovite kontrole, posebno ako imate povećani rizik za bubrežne bolesti, kao što su dijabetes, visoki krvni tlak ili obiteljska povijest bolesti bubrega, mogu vam pomoći u prevenciji ozbiljnih problema. Briga o zdravlju bubrega uključuje uravnoteženu prehranu, redovitu hidrataciju, prestanak pušenja,
kontrolu krvnog tlaka i šećera u krvi, te redovite medicinske preglede. Također je važno održavati zdravu tjelesnu težinu i naravno izbjegavati pod bilo koji način uzimanja kemijskih sintetskih lijekova, što najčešće neće biti situacija. Ali ovo su vam sve rizični faktori. Danas ste imali simptome bolesti bubrega, prirodno liječenje i moje preporuke kako ja liječim moje pacijente od ovakvih vrsta bolesti i oboljenja. Ako vi znate kakav prirodni lijek za bolesne bubrege, ili ste možda imali bolesne bubrege, ili netko od vaših bližih pa ima još neke simptome bolesnih bubrega koje ja nisam naveo, molim vas dole ispod video zapisa lijepo komentirajte, napišite pa da onda drugi ljudi znaju prepoznati ovu vrstu bolesti. I ako ste slučajno primijetili da vam je ovaj video zapis pomogao, bilo bi lijepo od vas da ga podijelite što je većem broju osoba moguće, pa da onda ove informacije dođu do većeg broja osoba diljem svijeta i da mi onda na ovaj način pomažemo osobama da budu zdravi i funkcionalni na potpuno prirodan i siguran. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.